i našu Josipu Jurić. A ti još za nas na križu svom, naš Isus naš Bog. A ti još za nas. Bili smo djeca i krijemo u sebi dijete. Možda tu činjenicu potiskujemo i osjećamo otpor prema njemu. Štedimo novac, štedimo stvari, ali može li se štedjeti manje? Pozdravimo njegovu majku, Maju, koja se izborila za njegov život i za koju smo čuli da je najmlađa, ali najodgovornija majka u kućama Svetog Josipa. Na frekvencijama prvog radija u Boji, Radio Đakova. Za radost večerašnjeg susreta i uspjeh humanitarnog projekta zahvalit ćemo